Hvala Ljusi Marija, dragi gledatelji televizije Zapad, dragi vjernici, danas crkva slavi petu korizmenu nedjelju, a za vrijeme liturgije u našim crkvama čitat će se sljedeći ulomak iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, među onima koji su se došli klanjati na blagdan, bijahu i neki Grci. Oni pristupe Filipu iz Betsaide i Galilejske pa ga zamole: Gospodine, htjeli bismo vidjeti Isusa. Filip ode i kaže to Andriji, pa Andrija i Filip odu i kažu Isusu. Isus im odgovori: Došao je čas da se proslavi Sin čovječi. Zaista, zaista kažem vam, ako pšenično zrno pavši na zemlju ne umre, ostaje samo. Ako li umre, donosi obilat rod. Tko ljubi svoj život, izgubit će ga. A tko mrzi svoj život na ovome svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Ako mi tko hoće služiti, neka ide za mnom. I gdje sam ja, ondje će biti moj služitelj. Ako mi tko hoće služiti, počastit će ga Otac moj. Duša mi je sada potresena. I što da kažem? Oče, izbavi me iz ovoga časa. No zato dođoh u ovaj čas. Oče, proslavi ime svoje. U to dođe glas neba: Proslavio sam i opet ću proslaviti. Mnoštvo koje ondje stajalo i slušalo govoraše, zagrmjelo je. Drugi govorahu: Anđeo mu je zborio. Isus na to reče: Ovaj glas nije bio poradi mene, nego poradi vas. Sada je sud ovome svijetu. Sada će knez ovoga svijeta biti izbačen, a kad budem uzdignut sa zemlje, sve ću privući k sebi. To reče da označi kakvom će smrću umrijeti. Evo, braćo i sestre, pomalo se približavamo kraju korizme i dramatičnom završetku Isusova ovozemaljskoga života, njegovoj smrti, muci smrti i uskrsnuću. I Isus nagovješta ono što slijedi, nagovješta svoju smrt, no također i on kao čovjek boji se toga i kaže: Oče, izbavi me od ovoga časa. Ali ako je tvoja volja, došao sam poradi toga, i poslušno ide prema toj smrti. Jer zna da tek u smrti dobiva pobjedu, tek u smrti. Smrt je preduvjet uskrsnuća, jer samo mrtav čovjek može uskrsnuti. I kao što pšenično zrno, ako želi sačuvati svoj integritet, ako ne želi umrijeti, ako ne želi se raspasti, ne može dati novu klicu, ne može dati novi plod. Mi ljudi pozvani smo nasljedovati Isusa Krista, pozvani smo biti kao i ovo pšenično zrno. Žrtvovati, dati svoj život za Boga i za bližnje. No sve nas je tu pomalo strah. Svi mi imamo u sebi i sebičnosti, i straha od smrti, i istovremeno smo pomalo i rastrgani između onog ideala da budemo heroji, da se žrtvujemo, da skroz odbacimo sebičnost i strahove i da neustrašivo i hrabro idemo u borbi za pravu stvar, u borbi za dobro. S druge strane, imamo kukavičluk, imamo svoje neke komocije, imamo svoje neke lagodne navike životne koje želimo pošto poto sačuvati. I to nas čini rastrgane. To nas čini nekako neintegralne. Zato, braćo i sestre, shvatimo da život bez križa, život bez smrti ne postoji. Samo je pitanje u što mi to ulažemo svoj život. Zašto mi to umiremo? Neko jednom primijetio, onaj koji nema nešto zbog čega je spreman umrijeti, nije dostojan i živjeti. I mi, braćo i sestre, puno puta ne živimo dostojno našeg kršćanskog i ljudskog poziva. I stoga neka ova nedjelja i ovo razmatranje ovog biblijskog teksta probudi u nama onu čežnju i želju da budemo heroji za Kristovu stvar, heroji za dobro. S ovim riječima želim vas pozdraviti i zaželjeti vam ugodnu i blagoslovljenu nedjelju.